Brendone, što si se začaro, Brendone? Brendone, zakaj se začaro, Brendone? To Marvel ili DC? Smrdi nešto tamo iza minimum desnog kreveta na crkotu. Brate, ja ne što po mjesec. Tako imaš ovdje se kako daš to ono samo nemoš vika. O minimum. Još mi je na ono obrotno. Ne vjerujem što tamo. Ajde. Lako noć. Ćao.